Majka Megan Thompson iz Birminghama slavi zadivljujući osmijeh svog sina, zahvaljujući vještoj operaciji popravljanja rascijepa nepca. Megan kaže da su joj djetetu dijagnosticirali rascijep usne i nepca dok je bio u maternici. Takvo stanje nastaje kada se dijelovi djetetovog lica ne spoje pravilno tijekom razvoja u maternici. Njezin sin George naslijedio je to stanje od nje jer je ona također rođena sa rascijepom usne te je do sada imala 7 operacija kako bi to ispravila. Bila sam stvarno uzrujana kada sam to saznala jer sam se osjećala krivom. Nikada prije nisam vidjela dijete sa rascijepom usne, pa sam se brinula hoće li moći brinuti o njemu. Ali kada se rodio, svi moji strahovi su samo nestali. Mislila sam da je to najljepša stvar. Tom i ja smo stvarno bili sretni, rekla je Megan. Kada se rodio, George je imao veliku rupu ispod nosa, zbog čega nije mogao sisati, te gubitak sluha na jednom uhu. Sada je 16-mjesečno dijete prošlo kroz 2 uspješne operacije, jednu kada je imao 6 mjeseci, a drugu sa 11 mjeseci. On sada napreduje i prvi put vidjeti kako se smiješi nakon operacije je nevjerovatno. Izgleda toliko sretnije, sada je poput druge djece, kaže Megan. Dodala je, većina ljudi je bila ljubazna kada su vidjeli Georgea prije njegovih operacija, ali uvijek ću se sjećati kada mi je jedan starac prišao i rekao, kada ćeš mu popraviti lice? George je imao prvu operaciju sa samo 5 mjeseci. Dijete se osjećalo neugodno, ali njegova mama kaže da su rezultati bili nevjerovatni. Izgledao je nevjerovatno i refluks je bio puno bolji, rekla je Megan. Nakon operacije u 11 mjeseci, George sada može učiniti sve što normalno dijete može učiniti, a njegova majka želi da ljudi znaju da nije kraj svijeta imati takvo dijete. Njegov sadašnji osmijeh je neodoljiv, zar ne? Ako vam se svidio video, pretplatite se na naš kanal te kliknite na zvonce da dobijete obavijest kada izbacim novi naredni video. Do sljedećeg puta, sve najbolje! Preuzeto sa stranice www.noviživot.net. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a